Dobrodošli u svijet vitkosti i zdravlja. Statistika pokazuje da je debljina dostigla razmjere globalne epidemije. U Hrvatskoj nailazimo na 20% pretilih stanovnika. Uspješnost gubitka tjelesne mase ovisi o intenzitetu tjelesne aktivnosti, unosu energije te trajnim promjenama prehrambenih navika. Body Kreator je centar za zdravo mršavljenje i preoblikovanje ženske figure. Centar posluje od 2001. Metoda Body Kreator zasniva se na takozvanom termoslim učinku, što znači mršavljenje pomoću topline, koje se odvija u kapsulama od pleksiglasa pod fiziološkom temperaturom od 37 stupnjeva. To organizmu omogućava povećanje potrebe za hlađenjem, što ujedno ubrzava proces topljenja masnih naslaga. Važno je napomenuti kako aktivna vježba ne može sama za sebe biti odlučujući faktor za skidanje viška masnih naslaga i zato se u Body Kreator centrima daju individualizirani nutricionistički savjeti i jelovnici. Jedan od najvećih zdravstvenih i estetskih problema suvremene žene je celulit. Body Kreator se protiv ovakvih problema učinkovito bori raznoraznim masažama i najsuvremenijim anticelulitnim LPG aparatom Celu-M6. Tijekom borbe sa suvišnim kilogramima priuštite svom tijelu i ostale tretmane koje vam, razumijevajući današnji ubrzani način života i svakodnevni stres, nudi vaš Body Kreator,